Mještani Gornjih Orlovaca imali su šta da vide i u čemu da uživaju. Pjesmom i igrom nedeljno veče njima su ispunili učenici osnovne škole Petar Kočić, Kulturno-umjetničko društvo Kozara, vokalni solisti i narodni umjetnici. U horskoj sekciji osnovne škole Petar Kočić bio je Nikola Babić koji kaže da dolazi iz muzikalne porodice. U mojoj kući ima baš i dosta što pjevaju. Ima ćaća, deda, brat i čića. Gorana Bosančić, direktor osnovne škole Petar Kočić, čiji su učenici nastupili kroz horsku, dramsku, recitatorsku i ritmičku sekciju, rekla je da je ova manifestacija način da se škola bolje poveže sa mjestom u kojem ima područno odjeljenje. Ja mislim da je naš zadatak da vežemo školu za sredinu u kojoj živimo, za ljude, za preduzeća, za razne organizacije i smatram da ovdje u Gornjim Orlovcima to u potpunosti uspijevamo. Evo i ovo večer na koje ste nas pozvali da učestvujemo. Članovi Kulturno-umjetničkog društva Kozara predstavili su se igrama iz Srbije, a uz izbornu pjesmu prikazani su i neki narodni običaji. Marijana Škorić, pomoćnik umjetničkog rukovodioca ovog društva, rekla je da brojni članovi Kozare dolaze iz Gornjih Orlovaca i da se razmišlja o formiranju sekcije u ovom selu. Mi se nadamo da ćemo uspjeti nešto da uradimo ovdje, da napravimo neki ogranak našeg društva u ovom dijelu i pozivamo naravno sve roditelje i djecu da nam se priključe, da zajedno igramo, pjevamo i plešemo. Milenko Đaković, gradonačelnik Prijedora koji je otvorio manifestaciju, istakao je da grad, pored ljetnjeg kulturno-zabavnog karavana Selo Veselo, podržava i ovu zimsku manifestaciju kojoj je cilj unapređenje kulturnog života na selu. Večeras, evo, kao što vidi se, pun je dom roditelja, prijatelja, rođaka, inače građana Prijedora koji će učestvovati u ovoj lijepoj manifestaciji koja će se održati u ovom domu. Ja im čestitam na organizaciji svega ovoga i želim da se što više druže i da za što korisnije svrhe koriste ovaj dom. Pored igre i pjesme, prisutni su mogli da vide i fotografije sa izložbe Prijedor u objektivu, čiji su autori prijedorski studenti Akademije umjetnosti u Banja Luci. Pokrovitelj večeri kulturnog stvaralaštva je grad Prijedor, a prijatelji manifestacije su Kozarski vjesnik, Autotransport i tvornice keksa i vafla Mira.